Poštovani gledatelji, želimo vam dobar dan u panorami Zagrebačke županije, danas iz Dugog Sela. Ostanite s nama i pogledajte što vas očekuje. Trodnevni posjet Zagrebačkoj županiji predsjednica države Kolinda Grabar-Kitarović završila u Dugom Selu. 5,5 milijuna kuna bespovratnih sredstava grad će dobiti za prometnicu kroz poduzetničku zonu Puhovec. Veliki interes Dugoselaca za radionice u sklopu projekta Rado življenja. Potpisani ugovori o sufinanciranju roditelja, djece u privatnim dječjim vrtićima. Vinari tradicionalno obilježili Vincekovo. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović trodnevni posjet Zagrebačkoj županiji završila je u petak u Dugom Selu. Na susretu s građanima u dvorani Preporoda prigodan program izveli su Kut Preporod i glazbena škola Dugo Selo kao perjanice amatersko kulturno-umjetničkog stvaralaštva Zagrebačke županije. Predsjednica Grabar-Kitarović zahvalila je na srdačnom dočeku. Dame i gospodo, dragi žitelji Dugog Sela, a posebno vi, draga djeco i dragi mladi, dobar vam dan svima i posebno mi je čast biti ovdje s vama danas poslije podne na kraju trećeg dana posjeta, odnosno izmještenog ureda Zagrebačke županije. Bilo mi je prekrasno s vama ova tri dana i moram iskoristiti ovu prigodu i sa ovog mjesta zahvaliti još jednom gospodinu županu i svim svoj gospodi i gospođama, gradonačelnicima i načelnicima u ovoj županiji, ali i svim građanima županije na toplom i srdačnom dočeku gdje god sam bila, na razgovorima, na tople riječi, na osmjesima, na pozdravima i ohrabrenjima koje ste mi uputili. Moram vam reći da je to doista najvrijedniji dio ove dužnosti, upravo biti s vama, biti među vama i veseliti se u Dugom Selu, gradu koji ima najbolji vitalni indeks u kontinentalnoj Hrvatskoj. Moram vam reći da je vaš gradonačelnik jutros doista s ogromnim entuzijazmom govorio o Dugom Selu, ali i o svima vama, posebno o mladima kao budućnosti ne samo Dugog Sela, nego i naše Hrvatske. Posebno je naglasila veliku povezanost grada Zagreba i Zagrebačke županije. I demografski, i gospodarski, i kulturno, i u svakom drugom smislu. I evo, sa sobom ću ponijeti puno lijepih uspomena, ali naravno i puno elemenata koji bi mogli sačiniti jedan dobar program vlade za pomaganje lokalnoj upravi i samoupravi na realizaciji projekata koji trebaju omogućiti da nam ljudi ostaju ovdje u županiji, da ostaju u Hrvatskoj. Znam da ima još dosta problematike oko integriranja grada Zagreba i županije kad je riječ o prometnoj povezanosti, posebno o iskaznicama za đake i studente koji odlaze u Zagreb. Ima još puno toga što moramo učiniti, ali isto tako prepoznajem i čestitam gospodine župane i vama i svim vašim suradnicima i svim gradonačelnicima i načelnicima na svemu što je učinjeno. A ja ću sa svoje strane učiniti sve što mogu kako bih potaknula ministarstva na daljnju realizaciju projekata na dobrobit sviju ovdje u županiji. Kulturno-umjetničkom društvu Preporod i glazbenoj školi zaželjela je još puno uspjeha na domaćim i inozemnim natjecanjima. Još jednom srdačna vam hvala od srca na ovom toplom dočeku. Želim svima vama puno uspjeha i svako dobro. A glazbena škola i Kut Preporod predsjednici su zahvalili prigodnim poklonima. Poštovana predsjednice, u Kulturno-umjetničkom društvu Preporod uručujemo vam tradicionalni nakit Dugog Sela, koji su izradile članice radionice umjetnosti Radoša, to je jedan europski projekt koji provodimo u gradu Dugom Selu.
Predsjednicu su pozdravili gradonačelnik Dugog Sela Nenad Panijan i župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. Mi smo ponosni što imamo u ovom gradu toliko djece. Danas sam rekao predsjednici da smo mi grad, kontinentalni grad sa najvećim vitalnim indeksom i to je vidio oko sebe. Ova djeca su naša budućnost, ova djeca su naš ponos. Naša glazbena škola koju sam predstavio kao najbolju svjetsku glazbenu školu, naš kut preporod, naše sportske udruge, naše sve udruge, naši stanovnici, naši parkovi, naša igrališta dječja, naša volja i naše zajedništvo u budućnosti uz dobro vodstvo svih nas je onaj cilj kojima težimo. Hvala vam lijepo, predsjednice, što ste došli u grad Dugo Selo ispred grada i građana. Hvala vam lijepo. Na kraju smo jednog druženja sa predsjednicom. Nažalost, 3 dana, mislili smo da je dugo, ali evo, prošlo je brzo. Željeli smo predsjednici pokazati naša i društvena i kulturna i gospodarska događanja, ali i potencijale kojima raspolaže Zagrebačka županija. Ja se nadam da smo u jednom dijelu to uspjeli, ali sigurno bi trebalo još dosta dana da bi mogli pokazati sve ono što je Zagrebačka županija. Nakon susreta s predsjednicom Republike u dvorani preporoda, za komentar susreta zamolili smo predsjednika gradskog vijeća Darijana Budimira i gradonačelnika Nenada Panijana. Ona je bila prezadovoljna i doista sam ponosan na naše Dugo Selo što je ovako lijepo primila predsjednicu Republike Hrvatske i rekla je da će nastaviti ponovo doći u Dugo Selo, da je bilo lijepo i u posjetu cijele županije ova 3 dana. Razgovarali smo i o projektima ujutro u Ivaniću na sastanku gradonačelnika i načelnika, a danas smo ju primili kao jednu gošću, kao jednu dragu gošću u Dugom Selu i opet velim, ponosan sam na to što je i ona uživala, a i mi skupo s njom. Hvala još jednom na posjetu. Iznimno mi je drago i počašćeni smo svi da nas je posjetila predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Kao što znamo, boravila je u trodnevnom posjetu Zagrebačke županije i svoj obilazak završila upravo ovdje u Dugom Selu i mi smo prezentirali ono u čemu smo najbolje, a to su naši mladi, naša djeca, naša glazbena škola i kulturno-umjetničko društvo. I predsjednica je izrazila veliko zadovoljstvo posjetom, tako da nadamo se da će nas i u budućnosti još posjetiti i mogu reći da sam evo iznimno još jedan put sretan i ponosan da nas je posjetila. Koji nas glavni projekti u ovoj godini očekuju, razgovaramo s gradonačelnikom Nenadom Panijanom. Pa mogu reći da na području grada Dugog Sela u 2019. će biti radova pa skoro u vrijednosti 200 milijuna kuna. Naravno, nisu to samo sredstva grada Dugog Sela, ne EU fondova. Tu su oni već značajni nadvožnjaci koji se nadamo da će ove godine biti gotovi. Već u travnju bi trebao biti gotov nadvožnjak u Andrilovcu, zatim ide veliki nadvožnjak, kako ga mi zovemo, kod osnovne škole Benković, zatim Puhovo i Ostrada, te sve prilazne pristupne ceste. Nastavljamo dalje sa energetskom obnovom zgrada, već smo ovoga dobili i izvođača radova za zgradu, upravnu zgradu grada, zatim idemo na natječaj za zgradu glazbene škole, energetsku obnovu, podnijeli smo zahtjev za obnovu kica, nadamo se i tu dobiti 14 milijuna kuna, a danas sam dobio vijest da nam je odobren projekt ceste kroz između Puhova i Rugvičke, vrijedan 10 milijuna kuna. To je vezano uz gospodarsku zonu? Naravno, ove godine idemo prema gospodarskoj zoni, prema ministarstvu imovine smo podnijeli ponovo zahtjev, dobili smo odgovor da je sada na ministarstvu gospodarstva, nadamo se da će do proljeća i to biti riješeno. Kada dobijemo gospodarsku zonu, zainteresirane imamo već i tada krećemo u obnovu. Biće tu i sva infrastruktura od asfalta, svih komunalija, optičkih kablova i sve ono što će biti potrebno budućim investitorima kao i sam grad na usluzi. Kad je u pitanju vodovod i odvodnja, onda Dugo Selo očekuje također veliko gradilište. Da, ove godine napokon počinje ono što smo čekali vrlo, vrlo dugo. Kanalizacijski sustav od ovog Martin Brega pa na niže, dobio sam napokon i planove, sad samo čekamo redoslijed kojim će krenuti kopanje. Bit će spojeni skoro svi ovoga subjekti na kanalizaciju sekundarnu, bit će puno kopanja, molio bi građane da budu strpljivi. Nakon toga moramo jedno vrijeme čekati da se obnove ceste, ali napokon će i to biti gotovo. A još jedan važan projekt je RVS, regionalni vodovodni sustav. Mi smo skoro 69 milijuna kuna u tom sustavu, obnova svih starih vodovodnih cijevi na magistralnim putevima, tako da će biti ove godine jako puno radova, jako puno kopanja. 2020. onda očekujemo sa novim projektima.
Više o projektu obilaznice kroz poduzetničku zonu, kojim će se spojiti ulice Bože Huzanića i Rugvička, saznali smo od pročelnika za financije i gospodarstvo Dejana Dragičevića. Grad Dugo Selo 18. ovog mjeseca dobio obavijest iz Ministarstva gospodarstva da smo prošli drugu fazu projekta razvoja infrastrukture poduzetničkih zona. Radi se o projektu koji smo prijavili prošle godine. Ukupna vrijednost projekta je 10 milijuna kuna, 9 milijuna 967 tisuća. Ukupno prihvatljivih troškova je 8,5 milijuna kuna. Od toga iz sredstava Europske unije bespovratno dobijamo 65%, odnosno 5,5 milijuna kuna. Sada je proces ušao u treću fazu, dakle to je, trebamo dobiti odluku o sufinanciranju. Mi očekujemo da će ona doći tijekom veljače, što znači da bi proces nabave pokrenuli negdje u trećem mjesecu. Ako stvari budu išle tako kako sam naveo svojim tijekom, realno je da tijekom ljetnih mjeseci započnemo sa izvođenjem radova. Dakle, to je obilaznica kroz poduzetničku zonu Puhovec. Sama duljina obilaznice je nešto preko 1 km. Obilaznica je podijeljena u 3 faze. Ovo je način sufinanciranja prve 2 faze. Tim projektom ono najbitnije što ćemo dobiti, to je sama poduzetnička zona Puhovec postaće atraktivnija i trenutnim gospodarstvenicima i nekim budućim potencijalnim investitorima. I naravno, drugi dio ovim projektom i poduzetnička zona Črnočak integrirat će se u sasvim dio Dugog Sela, sada ovako malo izvana sa strane. I naravno, osim toga, tu je prometno rješenje. Tim projektom povezat će se 2 buduća nadvožnjaka, ovaj kod Lidla sa zapadne strane, kod osnovne škole Josip Zorić sa istočne strane, odnosno rasteretit će se promet kroz centar grada. Dakle, ovo je obilaznica, ovo je spoj, dakle, Rugvičke ceste i ulice Bože Huzanića. Međutim, od samog nadvožnjaka do Rugvičke, to je, tu infrastrukturu grade Hrvatske željeznice i oni su sada u provedbi, upravo sada se gradi. Odnosno, započeli su radom još tijekom 2018. godine. Dugoselci su iskazali veliki interes za sudjelovanje u projektu Radost življenja. Evo sam ti ja. Nakon blagdanske stanke s radom su nastavljene radionice u sklopu projekta 54+, kojeg organiziraju Kulturno-umjetničko društvo Preporod i Pučko otvoreno učilište. Interes za radionice s područja umjetnosti i kulture za naše starije sugrađane izuzetno je velik, kaže voditelj projekta Mario Mlinarek. Dakle, krenuli smo sa radionicama krajem 9. mjeseca, odaziv je jako dobar, posebice na radionici nakita, na radionici folklora, na radionici keramike. Do sada smo u sustav učinkoviti ljudski potencijali upisali 127 sudionika, što je više nego dovoljno za naš projekat, s obzirom da je pokazatelj nama na projektu realizacije projekta 80 osoba sudionika ovog projekta Radost življenja i 5 osoba koje su osobe sa invaliditetom. Radionice su gotovo svakodnevne. Radionice su gotovo svakodnevne, traju po nekoliko sati. Evo, ponedjeljkom i četvrtkom je radionica sviranja na koju se još uvijek osobe mogu priključiti. Srijedom imamo najpopunjeniji zapravo dan. Od 15 do 18 sati su radionice tkanja, šivanja, vezanja. Od 17 do 19 sati su radionice pjevanja. Od 19 do 21 su radionice plesa, odnosno folklorne kulture zavičaja. Petkom su radionice tradicijskog nakita i s obzirom da je veliki odaziv na toj ovoj radionici, imamo 2 grupe od 4 do 6 i od 6 do 8. Subotom su radionice Pučkog otvorenog učilišta od 9 do 11 umjetnost slikarstva i ove subote krećemo sa umjetnost oblikovanja gline, odnosno keramike od 11 do 13, ali s obzirom da je tu veliki odaziv, morat ćemo napraviti 2 grupe pa ćemo ove subote to realizirati. Ove su radionice financirane sredstvima Europske unije. Tako je. Sredstva Europske unije u otprilike iznose 85%, 15% su sredstva Republike Hrvatske. Bespovratna su sredstva, ulog grada Dugog Sela je 0 kuna, znači sva sredstva su financirana izvana. Iskustva polaznika? Moramo ih pitati. Jako dobra. To nisu moja prva iskustva, ja sam već bila na jednom tečaju u Ludbregu. U restauratorskom zavodu smo bili i tamo su napravili tečaj šivanja i baš te narodne vezove. Jeste tako zadovoljni?
jako, samo što više ruke ne, stare su. Vidim, skinuli ste naočale. Skinula, ja vas jako dobro vidim, ali ovo ne vidim, ovo je sitno. Ovo je prekrasna ogrlica, što je to? To je baranjska ogrlica, jako mi se sviđa, decentno, lijepo. Osim radionica, u projekt je uključena i realizacija prilaza Pučkom otvorenom učilištu i dvorani Preporod za osobe s teškoćama u kretanju. Osim sredstava koji su odobreni za voditelje radionica i za materijal potreban za izradu nakita, kralože i tako dalje, dobili smo i sredstva za uređenje pristupa za invalide u Pučko otvoreno učilište. Naime, do sada smo imali samo jednostrani prilaz Pučkom otvorenom učilištu, što je bio problem za dolazak invalida na bilo kakve manifestacije, izložbe ili slično što se održavalo u Pučkom učilištu. Odobrena sredstva za izgradnju prilaza za invalide su negdje oko 100.000 kuna. Možda malo neobično izgleda kad nam naši građani prolaze sad u ovom momentu pored Pučkog učilišta. Naime, ta barijera za invalide je dio ukupnog uređenja Pučkog, odnosno rukometnog igrališta pored Pučkog otvorenog igrališta, tako da to ljudi mogu vidjeti u našem vodiču kroz proračun grada Dugog Sela kako će to u budućnosti izgledati. Dakle, za cijeli projekt su odobrena sredstva u iznosu od 840.000 kuna, a za samu izgradnju prilaza za invalide osigurano je 100.000 kuna. U Dugom Selu je prošle godine rođeno 173 djece. Broj novorođene djece u prošloj godini iznio je gradonačelnik Nenad Panijan tijekom potpisivanja ugovora o sufinanciranju djece u tri privatna dječja vrtića. Potpisanim ugovorom grad se obvezuje roditeljima djece u privatnim vrtićima Didi, Buba Biba i Vrapčić sufinancirati s 1000 kuna mjesečno i to za svako dijete. U tri privatna vrtića smješteno je 220 djece, a za tu namjenu sredstva u gradskom proračunu iznose 2 milijuna i 650 tisuća kuna. Kao pripomoć roditeljima u obavljanju onih osnovnih dužnosti, a to je briga prema djeci predškolskog odgoja. Tih 220 djece koje su sada predviđeni za upis za iduću godinu u privatne vrtiće imat će, kao i do sada, uvjete isto kao u gradskom vrtiću na zadovoljstvo grada Dugog Sela i građana Dugog Sela i na tome im se zahvaljujem. Vrlo su dobri odnosi između grada i ustanova koje vrše predškolski odgoj u gradu Dugom Selu. Ove godine smo veseli da jedan od tih vrtića će i dograditi svoje kapacitete, tako da ćemo na jesen, nadajmo se ako bude sve u redu, imati dovoljno mjesta za upisivanje sve djece u vrtiće. Dogovarali smo i nove modalitete upisa, znači dogovor kuću grad. Upravo broj novorođene djece u Dugom Selu pokazuje da kapaciteta u dječjim vrtićima nedostaje, no uskoro se i taj problem planira riješiti i to investicijom dječjeg vrtića Vrapčić. Znači, dječji vrtić Vrapčić u dogovoru sa gradom Dugim Selom planira povećanje kapaciteta za 5 odgojno-obrazovnih skupina. Trenutno smo u fazi izvođenja projektne dokumentacije i dobivanja građevne dozvole. Čim sve potrebne dozvole budu izdane, odmah krećemo sa gradnjom i nadamo se da će objekt biti završen što prije da možemo ovoga upisati djecu i smjestiti u dječji vrtić. Podsjetimo, u gradskom dječjem vrtiću smješteno je 420 djece, tako da je ukupno 640 djece smješteno u vrtićima na području grada, a ukupna planirana sredstva za program javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju iznose čak 15,3 milijuna kuna. U gradskoj vijećnici predstavljena je strategija pametnog grada. Uz mali interes građana, u gradskoj vijećnici održano je javno izlaganje strategije pametnog grada za grad Dugo Selo od 2019. do 2023. Strategija pametnog grada prvenstveno uzima u obzir digitalne tehnologije i stavlja ih u funkciju grada i građana,
rekao je u ime izrađivača strategije tvrtke Infodom Leo Petrov. Ideja je da se upotrebom različitih vrsta tehnologija olakša život građanima, recimo u nekim svakodnevnim aktivnostima. Grad Dugo Selo ima 4 strateška cilja uz detektiranih 20 inicijalnih projekata. To su agilna i učinkovita gradska uprava, povećanje kvalitete života, stvaranje poticajne klime za razvoj poduzetništva, kao i očuvanje prirodnih kulturnih vrijednosti i zaštita okoliša. Od pametne rasvjete koja bi bilo dobro da se nalazi u gradu do regulacije parkirnih mjesta, znači da građani prilikom odlaska na posao već znaju gdje mogu eventualno parkirati, do toga da imate pametne spremnike recimo za otpad, što je, može biti recimo dosta interesantno, da građani u svakom trenutku znaju koje su to sad kante u gradu, Dugom Selu na raspolaganju za odlaganje otpada. Isto tako i rekao bi različitim komunalnim tvrtkama mogu olakšati skupljanje tog otpada, ali mogu znati u određenom trenutku kad su te kante napunjene s otpadom, pa ih tad mogu recimo preuzimati. Do toga da tu se gleda prvenstveno upotreba različitih oblika obnovljivih izvora energije, znači pa možemo govoriti opet o, rekao bi prvenstveno, stavljanja različitih podataka koji imaju karakter javnih podataka na raspolaganje građanima. Znači građanin recimo kad podnese neki zahtjev u tijela gradske uprave, bilo da se radi o ishođenju neke dozvole, bilo nečega sličnoga, on može u svakom trenutku onda pratiti gdje se taj njegov predmet nalazi, on dobiva broj i prati kretanje tog predmeta, znači kroz određene, rekao bi, urede unutar javne uprave. Znači do toga da recimo građani budu aktivni kreatori gradske politike, znači da oni putem različitih društvenih mreža, putem različitih portala daju otvoreno svoje prijedloge što u gradu ne odgovara, što u gradu treba popraviti. Na kraju krajeva i da neke stvari pohvale. To bi rekao ovako, da je u globalu jedna od ključnih stvari kad govorimo o smart city strategiji. Smart znači pametan i kad kažemo smart city znači pametan grad, prvenstveno se odnosi na to da se upotrebom različitih digitalnih tehnologija, kao što sam rekao na početku, olakša život svakodnevnim građanima i time se stvore uvjeti da taj grad u stvari bude onda kvalitetnije mjesto za življenje. Dugoselski vinari i vinogradari tradicionalno su obilježili Vincekovo. Vinogradarsko-vinarski blagdan Svetog Vinka tradicionalno je obilježen u gradskom vinogradu u ceremonijalu koji je organizirala Vinogradarsko-vinarska udruga Terra Sancti Martini po 23. put. Tri trsa i ove godine orezao je predsjednik udruge Boris Mahač i predao ih gradonačelniku Nenadu Panijanu, a oni će pokazati hoće li i ova godina biti rodna kao i prošla. Kavalo, Staroga, i prizivam da nam i ovo leto daš bar toliko kak si i lani dao. Svaka čast. Dragi Bog, čuvaj trsa mom. Tako, vidiš. Evo ti zreloga vina da mu dobra godina. Oblake razmekni, sunce primekni, mraza zgoni, na tuču zvoni. Sebu mogdelam da bi na jesen popevam. Rozvu si bum zeli u vodu del, Sveti Vincek pokaži svetu kako u novom letu. Sad bi prosil da naš gradonačelnik Nerad obesi kobasice po trsu. Sad bi se oko vrata. Ne oko vrata, nek po trsu. Uz pjesmu preporodaša posjetitelji su uživali u kuhanom vinu, pečenim i kuhanim kobasicama koje je pripremilo dobrovoljno vatrogasno društvo. Ove godine u manifestaciju su se uključili i pjevači iz gradske udruge umirovljenika Dugo Selo. Već smo pričali o tome kako je Vincekovo jedan od najvažnijih vinogradarskih blagdana zbog toga što rezidbom vinograda već na samom početku godine određujemo kako će to vino biti iduće godine i kako će to vino biti za Martinje kada ga krstimo. Jer rezidbom uvelike utječemo na kvalitetu vina. Ali to je sad
pitanje struke i stručnosti. Sve one koje to zanima mogu se uključiti u našu udrugu da čuju zbog čega je to tako. Važan je danas dan, zahvaljujem dakle preporodu Pučkom učilištu, Radio Martinu, DVD-u Dugo Selo i svima koji su se uključili u tu turističko-gospodarsku, rekao bih, manifestaciju ovdje na Martinbregu, tradicionalnu 1997. smo prvi puta radili Vincekovo, još tamo u vinogradu preko puta kleti obitelji Bunčić. A ovdje na ovom mjestu podno stare crkve i kipeca Svetog Martina, obitelj Cikać je izrezvarila Svetog Martina u ovom obliku i on je zaštitni znak ovog našeg Martinbrega, podno stare crkve iz 1209. godine. Dan ranije, udruga je uz prigodan program organizirala kušanje prošlogodišnjih vina. Predstavljeno je 30 vina od 10 vinara. Dugo Selo je i ove godine bilo domaćin izbora za mis Zagrebačke županije. Dugo Selo i ove godine bilo domaćin izbora za mis Zagrebačke županije. Titulu najljepše od Dugoselke Ana Marije Stančarić, koja se ove godine predstavila kao voditeljica, preuzela je Vrbovčanka Sara Silađi. Ja sam Sara Silađi, imam 17 godina, dolazim iz Vrbovca. Idem još u školu trenutno, tek završavam. I planiram se baviti dalje u biti model. Model sam u Medikenu i to je to u biti. Kratko i jasno. Fantastično. Ono, na neki način nisam očekivala. I ono, bilo mi malo, me lovi onak stres, šta će se dogoditi, ono, ali na kraju sve je dobro završilo i odlično se osjećam. Lentu pobjednici uručio je gradonačelnik Dugog Sela Nenad Panijan. Naravno, Dugo Selo se pokazalo kao jako dobar domaćin ovakvim događanjima. Večeras sam izuzetno ponosan što je naša susjeda iz Vrbovca osvojila krunu i ponosno će nas predstavljati našu županiju na mis Hrvatske, za mis svijeta. Naravno da ću ja opet biti tamo prisutan i naravno da ćemo ove godine imati ne prvo pratio nego mis Hrvatske. Ne da znam, nego sam uvjeren u to. U konkurenciji 8 djevojaka i uz atraktivan glazbeni program u velikoj kleti obitelji Bunčić prvom pratiljom proglašena je Barbara Jakovljević, a drugom pratiljom Marta Krajačić. Titulu Miss Media ponijela je Antonija Radošević. Nogometni klub Dugo Selo i ove godine organizirao nogometni turnir Dugo Selko. I ove godine veliki je interes bio za malonogometni turnir Dugo Selko, koji je organiziran u 6 uzrasnih kategorija, i to od najmlađih prstića do juniora. Pa evo, ove godine, tu sam i napisao, je 102 ekipe, što je veliki, strašno veliki broj. Mi smo ponosni i ove godine na tu količinu ekipa koja je došla na Dugo Selko. Naravno, igramo u svim kategorijama, od najmanjih prstića do najstarijih juniora. To znači da je na ovogodišnjem Dugoselku sudjelovalo više od 1000 djece. Turnir je organizirao nogometni klub Dugo Selo u vrijeme zimskih školskih praznika kako bi djeca mogla aktivno koristiti svoje slobodno vrijeme. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za danas iz Dugog Sela u panorami Zagrebačke županije. Hvala što ste bili s nama i gledajte nas ponovno sljedeće srijede u ovo isto vrijeme. A do tada, srdačan pozdrav!